Vile. Bila jednom udovica koja je imala 2 kćeri. Starija joj je toliko nalikovala i likom i pojavom da bi tko god je ispred nje ugledao, pomislio kako ispred njega stoji njezina majka. Obje su bile tako neugodne i ohole da se s njima nije dalo živjeti. Mlađa, koja je pak bila na očevu sliku i priliku kada je riječ o blagosti i dobroti, bila je jedna od najljepših djevojaka što su ih ljudske oči vidjele. A budući da svatko voli onoga tko mu više nalikuje, majka je ludo voljela svoju stariju kćer, dok onu mlađu nije mogla podnijeti. Zato mlađa nije jela s njima, nego u kuhinji i morala je raditi po cijele dane. Nesretna je djevojka 2 puta u danu morala pješačiti 2 kilometra kako bi kući donijela veliki vrč pun vode s česme. Jednog dana, dok je bila pokraj česme, pristupila joj sirota žena i zamolila je neka joj poda vode za piće. Dakako, dobra majko, reče joj lijepa kći, koja je odmah isprala vrč, te za nju zagrabila vode na najboljem mjestu. Pružila joj vrč, pridržavajući ga kako bi se ova što lakše iz njega mogla napiti. Nakon što se napojila, dobra joj žena reče: tako si lijepa, dobra i poštena, da te jednostavno moram darivati. To je zapravo bila Vila koja se prerušila u sirotu seljanku, kako bi dokučila koliko je zapravo poštena ova mlada djevojka. Vila tad nastavi: dat ću ti dar, dati na usta za svaku riječ koju izgovoriš izađe cvijet i dragi kamen. Kad se lijepa kćer vratila kući, majka ju je izgrdila zato što se kasno vratila s česme. Oprostite mi, majko moja, reče nesretna djevojka, što sam se tako dugo zadržala. Rekavši to, djevojci na usta izađoše 3 ruže, 3 bisera i 3 velika dijamanta. Što to vidim, reče zaprepaštena majka. Čini mi se kako joj na usta izlaze biseri i dijamanti. Otkuda to, kćeri moja? To je bio prvi put da ju je nazvala kćerkom. Nesretna djevojka joj tada naivno ispriča što joj se dogodilo, a pritom joj iz usta ispadala gomila dijamanata. Doista, reče na to majka, moramo onamo poslati svoju drugu kćer. Zatim se obrati starijoj, oholoj kćeri i reče: pogledaj, što to izlazi iz usta tvoje sestre dogovori. Ne bi li ti bilo drago imati isti dar? Trebaš samo otići do česme po vodu, a kad te neka siromašna žena ondje zamoli da joj podaješ piti, od sveg joj srca podaj vodu. Mrsko mi je hodati do česme, odgovorio joj drznica. Želim da odeš, nije posustajala majka, i to odmah. Otišla je na posljedku, no putem je rogoborila i mrgodila se. Iz kuće je na česmu ponijela najljepši srebrni vrč. Tek što je pristigla do česme, vidje kako iz šume izlazi prelijepo odjevena dama koja ju je zamolila nek joj poda vode. Bila je to ista ona Vila koja se ukazala njezinoj sestri, no ukazala joj se u obličju i odjeći kraljevne kako bi doznala razmjere bezobrazluka ove djevojke. Zar sam ovamo dolazila, odgovorio je ohola drznica, kako bi tebi dala piti vode? Da, baš sam ovaj srebrni vrč donosila ovamo kako bi gospođi dala piti vode. Pijte ravno s česme, ako mene pitate. Niste baš nimalo ljubazni, odgovorio je Vila bez imalo ljutnje. Budući da ste tako neljubazni, obdarit ću vas darom, da vam na usta, na svaku vašu izgovorenu riječ, iziđe po 1 zmija i 1 žaba krastača. Čim ju je ugledala, njezina je majka povikala: i onda, kćeri moja? Dakle, majko moja, uzvratio je drznica, a na usta joj iskočiše 3 zmije i 3 žabe krastače. Nebesa, poviče majka, što to vidim? Tvoja sestra kriva je za ovo, pa će i platiti. Odmah je potrčala istući mlađu kćer. Nesretna djevojka je otrčala sakriti se u obližnju šumu. Ondje ju je susreo kraljev sin koji se vraćao iz lova,
te ju je, ugledavši onako lijepu, upitao što ondje radi sasvim sama i zašto plače. Nažalost, gospodine, moja me majka istjerala iz kuće. Vidjevši da joj iz usta je izišlo nekoliko bisera i jednako toliko dijamanata, on je zamoli neka mu kaže odakle dolazi to drago kamenje. Ona mu tad ispriča cijelu svoju pustolovinu. Kraljev sin, koji se u nju zaljubio i shvatio kako njezin dar donosi više no što u miraz može donijeti i jedna druga djevojka, odveo ju je u palaču svojega oca kralja i ondje je oženio. Kad je pak o njezinoj sestri riječ, ona je postala toliko omražena da je majka naposljetku i nju istjerala iz kuće. Nesretnicu nitko nije htio primiti, a još manje pomoći joj, pa je umrla sama u zabačenom kutku šume.